A za kraj našeg druženja ostavili smo najavu jednog zanimljivog simpozija s međunarodnim sudjelovanjem pod nazivom Zdravlje za sve. Prvo riječ, pa onda lijek. Ja ću predstaviti naše drage goste sa Medicinskog fakulteta, redom Lovor Kubilac, dobro večer. Dobro večer. I Sašu Ostojića, dobro večer i vama. Dobro večer. Zdravlje za sve, prvo riječ, pa onda lijek. Lijepo zvuči ovako, barem se rimuje kratko i jasno za izgovoriti. O čemu se radi, da krenemo odmah najavno? Pa ovako, ovo već petu godinu za redom organiziramo simpozij. Uvijek nam je zdravlje za sve kao leitmotiv. Tako je, a onda nastavak ide ovisno o tematici koju si mi odredimo da nam je te godine jako važno. Ove godine smo odlučili da bi bilo jako važno razgovarati o komunikaciji. I razgovarati o komunikaciji, dosta pričati, ovako... Da, divno zvuči. Staviti komunikaciju kao važnu temu u današnjem 21. stoljeću. I sada, prvo riječ pa onda lijek, Hipokrat. Dakle, to nam ukazuje na davno prepoznatu važnost izgovorene riječi kao jednim dijelom komunikacijskog procesa liječenja u svakodnevnom, u biti životu i radu. A komunikacija je važan proces svakodnevnog života svakog pojedinca. Znači, nije to samo vezano uz zdravstveni sustav. Znači, svi mi moramo komunicirati. Pogotovo danas u 21. stoljeću. Znači, ne smijemo zaboraviti da je komunikacija riječju itekako važna. Ideja simpozija je, znači, komunikacija u zdravstvenom sustavu, znači među zdravstvenim djelatnicima, između zdravstvenih djelatnika i pacijenata, njihove obitelji i medija, znači mediji i komunikacija, znači mediji i zdravstvo. A s obzirom da je komunikacija vještina koja se stječe tijekom života, osim predavanja imamo i radionice. Dakle, radionice koje isto tako vode vrsni predavači, kojima se nudi, znači, polaznicima, sudionicima, određeni alati kako bi se te komunikacijske vještine usavršile. Krenemo ovako, sve počinje u četvrtak, je li tako? Sve počinje u četvrtak. 11. svibnja s početkom u 9 sati. Na Medicinskom fakultetu. Kakav je raspored malo, da li je to otvoreno za sve građane, da li je otvoreno za studente, za vas, profesore, djelatnike Medicinskog fakulteta, kako je zamišljeno? Ovako, simpozij je zamišljen, znači sudionici se trebaju prijaviti putem web stranice ili nama na mail. Tako, mislim, jako je važno da znamo broj sudionika, prvenstveno i radi sudjelovanja u tim radionicama. Znači, prvo ide jedan set predavanja, dakle, to su nam sve važni i poznati vrhunski predavači, doktori, liječnici, tako jasno. Je, sa našeg područja. I, znači, imamo jedno 4 sekcije koje smo isto tako nazvali neobični, mislim, nisu neobična imena, recimo nekako nekonvencionalna. Dakle, komunikacija u obrazovnom procesu je sekcija prvo riječ, pa onda, ne, na početku biraš riječ. Onda komunikacija unutar zdravstvenog sustava, znači zdravstvenog i nezdravstvenog osoblja, je kultura dijaloga. Kuta i pidžame bi bila sekcija koja se odnosi na komunikaciju sa pacijentima i njihovim obiteljima, s obzirom da je to jedan od važnijih segmenata samog ozdravljenja. I priča se, žuto i crno, to bi bila komunikacija, točnije mediji i komunikacija, jer znamo koliko su nam mediji u stvari jako važni u svakodnevnom životu, jer oni na neki način i kreiraju stavove cijelog stanovništva i prema zdravlju, zdravim stilovima života. I osim toga, jako je važno prenijeti informaciju na ispravan način. A kad se ona prenese na neispravan način, onda tu nastanu brojni problemi. Zato je komunikacija vrlo bitna i vrlo važna. Meni se sviđa onaj dio kuta pidžama, iz kute u pidžamu i taj. Sve potičemo komunikaciju. Zašto je komunikacija toliko bitna? Pa, kao ljudi ili kao ljudi koji rade na fakultetu smo svjesni da moramo nešto mijenjati. Došli smo do rubova postgenomske medicine, genske terapije. Međutim, nismo odgovorili na ključno pitanje što je to čovjek, što je to svijest, odnosno kako naše misli utječu na naše zdravlje. Tako živimo poprilično neodgovornim načinom života i onda očekujemo jednog dana da ćemo istim onim modelom automobilskog servisa doći i popraviti naš kvar, da ljudi koji to dobro znaju, da će to učiniti uvijek za naše dobro. Međutim, to ne ide tako. Ljudi su vrlo složena bića i danas smo sve svjesniji
da tehnološka medicina kojoj smo izloženi, prvo, definitivno više nije održiva ili samo održiva, drugo, u stvari, da nije dala rješenja. Mi kao liječnici moramo priznati da se uglavnom bavimo skrivanjem, pronalaženjem, skrivanjem ili gašenjem znakova, odnosno simptoma. To govorimo o zapadnoj medicini ili istočnjačkoj? Govorimo Znamo kako je istočnjačka medicina koja pokušava upravo suzbiti da dođe do zapadne medicine. Govorimo o tehnološkoj, kažem tehnološkoj, mislim o ovoj medicini kojoj mi pripadamo u zapadnom svijetu. Međutim, jasno da se otvaramo i drugim perspektivama, jer nismo pronašli zadovoljavajuća rješenja, a ta druga perspektiva je upravo u svijetu komunikacije. To je otvaranje onom drugom dijelu našeg bića, odnosno nečem što možemo kolokvijalno nazvati energijom življenja ili dušom, ne onom religioznom, klasičnom, nego onim stanarom koji nastanjuje naše tijelo. Misli koje pogoni taj stanar, koji stvara i do 70.000 dnevno, u stvari su ključni u tome što će se događati sa našim tijelom tijekom života. Spomenuo sad jedan zanimljiv podatak. 70.000 misli dnevno mi izbacimo, ili kako ih već i uvodno u razgovoru kad smo razgovarali, rekli ste misli su materijalne. Da. To dosta zvuči ovako, rekao bi, meta, malo nešto iza nečega, međutim, danas medicina dokazala da su one stvarno materijalne, ili? Da, sve kreće od misli. Misao je nešto što stvara naš um, teško je definirati uopće što je um. Ali taj naš unutarnji stanar koji pogoni i nastanjuje naše tijelo, putem misli koje pretvara u emociju, definitivno pogoni naše stanice, naše membrane, naše receptore, naše signalne molekule koje konačno donose poruku do gena. I geni kao čuvari informacije čitaju tu poruku i pretaču je u tjelesne znake. Kada u našu podsvijest zaključamo negativne koncepte, a to je ono vječito da ne vjerujemo u sebe, da smo puni strahova, da se ne usudimo živjeti i spoznati tko smo u životu, onda polako, taložeći kroz vrijeme, stvaramo neravnotežu koja se u konačnici vidi kao bolest. I onda dođemo u pidžamu. Da, i onda dođemo u pidžamu, a recimo kad učimo na fakultetu studente, onda ih možda zaboravimo učiti, možda najvrijednije iskustvo, kako se osjeća, zapravo koje to čustvo stvara pacijent kad je u pidžami. Liječnici počesto po prvi puta shvate dubinu unutarnjih ponora koje otvara spoznaje o teškoj bolesti u nama upravo u trenutku kad oni postaju pacijenti. Naravno da mi ne čekamo tu situaciju, ali smo je svjesni. Otvaramo na fakultetu centar za poučavanje nastavnika, jer jedno je znati biti dobar stručnjak i znanstvenik, drugo je znati kako to znanje dati prenijeti drugome. A upravo komunikacija kao metoda otvaranja unutarnje spoznaje mene kao bića i moje unutarnje energije je nešto što, što je put kojim će ići i naš fakultet, ali mislim, čini mi se, i ova zapadna medicina. Rekli smo mi ovako, uređi, to znači još jedna minuta, vama ćemo dati da kažete nešto pred krajem, vi ćete završiti. Jedna sjajna gošća dolazi na ovo predavanje, spomenimo i u 20 sekundi. U 20 sekundi opisat Nelu Sršen, koja je liječnica, humanitarka, energijsko biće van svemirskog karaktera, koja će eto doći u svom vremenu u Rijeku i pokušati nam objasniti zašto je napisala knjigu Rak na duši, zašto je to temeljeno na osobnom iskustvu i na način na koji je upravo ovim putem koji smo danas crtali, kako je uspjela spasiti živote stotina ljudi koji su bili, recimo, otpisani od klasičnog onog načina liječenja kod malignih bolesti. Tako da pozivam sve one koji imaju želju čuti nešto drukčije da dođu u četvrtak u 17 sati, besplatno uđu u dvoranu broj 2 i osjete kakvu to energiju jedna žena, hrabra žena koja je bila klinički mrtva, oživljena i kako je kroz svoje iskustvo uspjela doći do onog što ona danas nosi kao jednu baklju u ovom svijetu. Vjerujem da će se tražiti mjesto više, možda u HKD-u napraviti nešto, još stignete, nije još kasno. Za kraj jedan poziv, samo evo, puno zanimljivih tema smo stvarno načeli, mogli bi ovako satima i satima pričati, što reći na kraju, nego možda evo. Možda evo, ko je zainteresiran, slobodno se može prijaviti na simpoziji za promociju knjige, znači za doktoricu Nelu Sršen, nije potrebno se najaviti, znači slobodno doći u 17 sati na medicinski fakultet. Light motiv, zdravlje za sve, a onda prvo riječ, pa onda lijek. Dao Bog da lijeka ne bude, da budu samo riječi, da riječi dovede do ozdravljenja. Hvala vam puno na gostovanju i želim vam puno sreće. Hvala. A hvala i vama, dragi gledatelji, što ste bili s nama u Planetu Ri. Ostanite dalje uz program kanala Ri. Doviđenja.